Kako bi se našao studija i na toplom čaju. Kako malo znate i toplog studija. Naravno, ne smo zaboraviti i tradicionalni tenijski turnir, gdje je instruktor tenisa, profesor Mladen Šester, celu sa ljevom rukom i sa desnom rukom instruira. Naravno, toga to se ima Veselska 26, 5 u 14 sati. Profesor Mladen Šester, tenis škola. Poli na vidi, poli jedi. Ima nam je profesor Tomko Šuko, prorektor sveučilišta u Zagrebu, direktor iz Dubrovnika. Prorektor sveučilišta, a možete prići se kada prorektor sveučilišta u Zagrebu.